čestitke svima čestitke trenerima stožeru igračima stvarno e, nije ovo bila velika predstava i teško nam je bilo gledati ali e, veliki umor prisutan to je, to je vidljivo kod svih igrača ali ovo što je rekao joško vidimo da imamo rezerve u ovim igračima na klupi unijeli su živosti dostavu produžetke na neki način mi se činilo da visi gol u zraku Nismo uspjeli zabiti gola, a onda imali smo Livakovića. Livaković, kojeg... fantastično. Drago mi je doga. jako zbog Livija, ali je sjajan dečko i stvarno e, zaslužio da mu se ovako nešto dogodi u životu.